Poštovani gledatelji, srdačan pozdrav, pratite vijesti Mreže TV. Tehnički premijer Tihomir Orešković stigao je u Podstranu na ljetnu školu Europske mreže IDEA u organizaciji Europskih pučana. Uz HSS-ovu Marijanu Petir i HDZ-ove europarlamentarce Dubravku Šuicu, Andreja Plenkovića, Ivanu Maletić, Davora i Ivu Štira, stigao je i Milijan Brkić, čije obraćanje europskim pučanima nije bilo predviđeno prvotnim protokolom. U Splitu se do 2. srpnja održava 16. ljetna škola Europske mreže IDEA. Klub zastupnika Europske pučke stranke najbrojnija je politička skupina u Europskom parlamentu s 216 zastupnika iz 27 država članica. Radionica je okupila više od 200 sudionika s područja politike, gospodarstva, poduzetništva, akademske zajednice, političkih konsultantskih kuća, novinara i predstavnika civilnog društva koji će na desetak panela i okruglih stolova raspravljati o aktualnim izazovima u Europskoj uniji i svijetu. Domaćin novogodišnje ljetne škole Hrvatska je delegacija u Europskoj pučkoj stranci, čiji članovi sudjeluju i predsjedaju pojedinim panelima. Dubravka Šuica, Ivana Maletić, Marijana Petir, Davor Ivo Štir i Andrej Plenković. Putem video zida dobrodošlicu je zaželjela i predsjednica Kolinda Grabar-Kitarović, nakon čega je na govornicu stao Plenković, podsjetio da je istaknuo kandidaturu za predsjednika HDZ-a. Pozvao je i Europske pučane u pomoć za izbore. Ovdje u Splitu, gdje imamo više od 200 kolega iz Europske pučke stranke, u biti prilika za povratak onoga što ću ja zagovarati, a to je ne samo revitalizacija Hrvatske demokratske zajednice kao najsnažnije hrvatske stranke, nego borba za odgovorni, politički i vjerodostojni mainstream. To je ono što je ključno u ovom trenutku, jer ovaj trend populizma koji vidimo dovodi i na neposrednim izjašnjavanjima građana na referendumima do ovakvih rezultata kao što je bilo u Ujedinjenoj Kraljevini prije 3 mjeseca u Nizozemskoj, su loši za europski projekt i u konačnici imaju i negativne gospodarske i financijske implikacije. Skup je pozdravila Dubravka Šuica, europska zastupnica i predsjednica Hrvatske delegacije u Europskoj pučkoj stranci. Mi mislimo da moramo nastaviti taj pobjednički niz i izbori koji su najavljeni za rujan ili 4. ili 11. rujna će se odviti u Hrvatskoj i ovo je već početak kampanje, imat ćemo vruće ljeto. Zato vam još jedanput hvala što ste ovdje došli. Na konferenciji se pojavio i Milijan Brkić, VD predsjednika HDZ-a, iako nije bio predviđen protokolom. Gledajmo u budućnost, radimo na način da ne rušimo, radimo na način da stvaramo, da gradimo i da gradimo međusobno povjerenje. Povjerenje možemo raditi samo bespoštednim radom, integritetom, kredibilitetom, našom autentičnošću i našim zajedništvom. Nemojmo graditi povjerenje u HDZ na način da gradimo nepovjerenje prema drugim političkim opcijama i jednostavno radom i odgovornošću svih nas za boljitak Hrvatske i hrvatskog naroda, a i cijele Europske unije u cjelini, nastavimo dalje i ostavimo našu Hrvatsku i našu Europsku uniju mladima i onima koji dolaze iza nas. Tehnički premijer prokomentirao je navode stranih medija da bi Europska komisija mogla inzistirati na ubrzavanju uvođenja eura u Hrvatsku. To isto sam jučer vidio, ne znam, ponoveno, nego sam čitao, to ne vjerujem, mogu reći da, ja mogu reći da jedna tema u Europskoj vijeće je bilo to da svaka nacija ili država bi trebala čak veći glas. Zato to meni bi bilo čudo da bi stara Europska komisija, kad vidimo što se sada desilo u vezi Brexita, da bi se nekako to forsirali. To mislim da je jedan spin. Evo, to ja mislim. Budući da je Šuica otvoreno rekla da je kampanja počela, novinare je zanimalo je li i opozvani premijer u kampanji. Nisam, kakva kampanja. Evo, danas bio sam 2 dana u Briselu, radim svoj posao, ponedjeljak sam u Parizu. Danas su me pozvali tu, tako da timing je, mogu reći, bio odličan. Imao sam priliku nekakve svoje, neću reći vizije, ali nekakve svoje razmišljene podijeliti što sam ovih 2 dana čuo u Briselu. No od politike ne odustaje, jasno je to poručio Tihomir Orešković, ali ne otkriva s kojom opcijom. Hrvatska demokratska zajednica će 17. srpnja izabrati novog čelnika stranke. Prema najavama to bi trebao biti Andrej Plenković, koji je jučer u Splitu predstavio svoj politički program.
Andrej Plenković jedini ima snagu vratiti političku vjerodostojnost Hrvatskoj demokratskoj zajednici. Jednoglasno su se oko toga složili čelnici dalmatinskih županijskih i gradskih stranačkih organizacija, koji su prisustvovali na druženju sa Andrejom Plenkovićem, skupu na kojem je europarlamentarac predstavio svoj program. Smatram da sam do sada sa svojih 46 godina radom i u hrvatskoj diplomaciji i aktivnim radom u politici i kao saborski zastupnik i kao promatrač u Europskom parlamentu, kao državni tajnik, a posebno ove zadnje dvije godine u Europskom parlamentu, stigao u fazu vlastitoga političkoga razvoja gdje želim ponuditi i svoje znanje, i iskustvo, i ideje, da zajedno sa svim kolegama definiramo našu stranku kao stožernu stranku desnoga centra, nedvojbeno definirano u identitetskom smislu, i narodnjaštva, i demokršćanske baštine, i univerzalnih humanističkih načela. Tim koji će pomoći Plenkoviću u ostvarenju ambicije da postane prvim čovjekom stranke čine europarlamentarac Davor Ivo Stier i umirovljeni general Damir Krstičević. Mi danas moramo razmišljati ono što je najbitnije za hrvatski narod. I tu svako od nas zna, ja sam to naučio od svog oca, najbitnije je držati zajedništvo. Meni je otac od malena rekao: Davore, uvijek slijedi onu politiku koja ne razdvaja, nego koja okuplja. Pred nama je jedna odluka koja će biti donesena u dvije faze, ali rezultat mora uvijek biti isti. Andrej Plenković. Mislim da nam sada treba i zajedništvo, i hrabrost, i odlučnost. Vjerujte mi, kao i 90. godina. Ali danas, za gospodarstvo, za radno mjesto, za mlade, ja ne želim vidjeti podijeljenu Hrvatsku. Uvjeren sam da je Andrej na čelu Hrvatske demokratske zajednice snaga koja će se u potpunosti posvetiti stvaranju takve Hrvatske. Trebaju nam normalni, pristojni, kvalitetni i sposobni ljudi koje Hrvatska demokratska zajednica ima. Revitalizacija domaćeg gospodarstva, puna integracija Hrvatske u Europsku uniju i socijalne teme su one kojima će se Plenković posvetiti u kampanji. Moj kredo u radu do sada u političkom angažmanu je bio vrlo jasan. Rekao sam vjerodostojno za Europsku Hrvatsku. U te četiri riječi mogu ubrojiti sve ono u što čvrsto vjerujem. Činjenica da je uz mene Damir, ali činjenica da su uz mene i moje kolegice i Davor Stier i Dubravka Šuica i Ivana Maletić, ali činjenica da smo svi mi dio Hrvatske demokratske zajednice u ovom trenutku za nas predstavlja izazov da vrlo brzo konsolidiramo stranku, da joj povratimo političku vjerodostojnost i da vratimo povjerenje birača. 17. srpnja raspisat će se unutar stranački izbori za predsjednika najbrojnije hrvatske političke opcije. Trenutna situacija upućuje na to da će Andrej Plenković postati šef HDZ-a. No u utrci za prvog čovjeka stranke neće biti sam. Prepreka će mu vjerovatno biti Zlatko Hasanbegović. Svečanom akademijom obilježena je 25. obljetnica osnutka 112. brigade Hrvatske vojske. Riječ je o najstarijoj i najbrojnijoj zadarskoj postrojbi, čiji su pripadnici dali neprocjenjiv doprinos u obrani zadarskog kraja, ali i drugih ratom pogođenih područja naše zemlje. Kroz ovu brigadu tijekom rata prošlo je 11.000 branitelja. 112. brigada Hrvatske vojske je prva postrojba koja je formirana na širem zadarskom području, odnosno na području današnje Zadarske županije, sa zadaćom da obrani grad Zadar i njegovo šire zaleđe uz što manji broj žrtava. Uz ljudske živote, zadaća je bila i sačuvati vitalne objekte i prometne komunikacije u svojoj zoni odgovornosti, kako Hrvatska ne bi bila presječena i njen jug izoliran. 25 godina prošlo je od osnutka, a svečanom akademijom obilježena je njena obljetnica.
Majka svih postrojbi na zadarskom području, najstarija i najbrojnija legendarna zadarska 112. brigada. Značaj ovog obilježavanja je prvenstveno da se ljudi vide. Oni koji su u tim teškim trenucima rata dijelili dobro i zlo, da se danas prisjete tih trenutaka, da se prisjete poginulih suboraca i sve skupa je poruka da se govori istina o ratnom putu 112. brigade kako bi mlađi naraštaji što časnije služili domovini i zapravo saznali kako se domovina voli i brani. Pripadnici brigade, ali i mnogi drugi branitelji, udruge kao i izaslanstva gradske i županijske vlasti prisjetili su se ratnih uspjeha ove brigade, ali posebno onih koji su boreći se izgubili život. 74 pripadnika 112. brigade poginula su u ratu, dvoje ih se smatra nestalima, a više stotina njih teže i lakše ranjeno. Prisjećam se, znači, moji prijatelja, poginuli prijatelja, evo, svaka obljetnica, svako njihovo mjesto stradavanja i godišnjica stradavanja, odlazimo na polaganje vijenaca, odajemo počast tim ljudima i nakon toga svega sitim se onih dana i ružnih i dobrih trenutaka u onoj teškoj situaciji u kojoj smo se nalazili. Znači po svim rovima, po položajima i tako. Evo, nakon 25 godina zadovoljan sam sa organizacijom, sa svim tim što pojedine ljude nisam čak vidio možda i duže vremena i tako. Znači lijepo je ponovo se okupiti? Pa lipo je, ali bude se sjećanja, znači nakon 25 godina bude se sjećanja na te dane. 112. brigada je od početka Domovinskog rata sudjelovala u obrani šireg zadarskog područja, ali je odigrala i značajnu ulogu u akcijama Maslenica i Oluja. Studija održivog razvoja Park šume Marjan je analiza stanja Park šume Marjan i njezinih prirodnih, okolišnih, sadržajnih i gospodarskih kapaciteta. Javna rasprava o ovom strateškom dokumentu ima za cilj dostupan, funkcionalan i siguran Marjan kao oaza u gradu Splitu, koji služi na zadovoljstvo svim građanima, rekreativcima i turistima uz istovremeno uvažavanje suvremenih standarda zaštite prirode. Nakon godine dana intenzivnog rada sa preko 100 uključenih ljudi, javnost je predstavljena studija održivog razvoja Park šume Marjan. Studija nije plan upravljanja, što je često javnosti krivo prezentirano. Studija provocira pitanja i odgovore koji su ključni kako bi uopće moglo doći do plana upravljanja. Dakle, čitava stvar je financirana od strane Fonda za zaštitu okoliša i prirode. Jednostavno, ovo je prilika da vidimo kako oni vide Marjan i šta treba s Marjanom napraviti za sljedećih 10 godina. To je jedna studija koja je izašla nakon više radionica. Imali smo najprije radionice unutar ustanove, pa radionice sa dionicima. Bili su pozvane sve udruge, svi zainteresirane stručne službe iz grada Splita. Jednostavno, sada je ovo jedna studija koja će nam dati, kažem, ponavljam opet priliku da vidimo šta ćemo s Marjanom za sljedećih 10 godina. Znači, svjesni smo detalja da svako malo imamo nekakvu vijest na Marjanu, se ne znam, radi, bespravno gradi. Da li redefinirati granice, šta sa nelegalnom gradnjom, šta sa cijelim prostorom prvog vrha, šta sa zoološkim, ili tako. To su neka pitanja koja non stop se provlače pod medije, ali nikad nisu zapravo sagledana sa svih kuteva, raspravljena i donete nekakva kvalitetna odluka na temelju jednog cijelog koncepta razvoja. Znači, uvijek se radi nekakav parcijalni dio. Evo, ovaj studij je zapravo prvo koja će sagledati sve sa jednog šireg područja i šireg aspekta i svih kuteva i na taj način ponuditi rješenja svih tih situacija, pa i nekih brojnih drugih koji će možda zanimati i građane i Splićane i sve ostale posjetitelja. Studija je fokusirana na 8 glavnih točaka. Prva dva koraka su rješavanje imovinsko-pravnih odnosa, utvrđivanje čvrste granice park šume, razvoj brandinga Marjana, pristupačnost, razvoj aktivnog turizma te zaštita bioraznolikosti, navodi Budiša. No najveći problem su, kao što se može i pretpostaviti, imovinsko-pravni problemi. Mi smo predvidjeli nekakvih 8 koraka do razvoja Marjana. Vi kad bi sad ušli dublje u samu analizu, došlo bi da je pola Marjana privatno, pola javno, imate pola područja oko Bena što je vlasništvo privatne firme. Neriješeni su imovinsko-pravni odnosi na svim mogućim lokacijama, što god pokušate promijeniti nije riješeno. Mislim, to je naše pravno nasljeđe. Drugi dio pravnog nasljeđa da se
zona obuhvata Paršuna već nekoliko puta smanjivala. Danas smo došli na slučaj da je znači zona 300 hektara zarez nešto 49, jel? Ali ovaj zona pod vegetacijom je 196 hektara. E sad, naša studija će zapravo provocirati pitanje što napraviti s tim, kako to detaljnije i bolje riješiti u smislu čvršćih granica. Ostale točke od onih 8 su izuzetno bitne. Marjan dnevno posjećuje preko 4000 ljudi, a sadržaja na njemu gotovo da i nema. Ključni su brojni sadržaji za aktivizam, znači za adrenalinski turizam, za na području prvog vrha, recimo imamo slučaj da prije 100 godina zapravo prvi vrh imao više sadržaja nego danas. Zadnji osmi korak su EU fondovi. Trenutačno se otvore natječaj za nacionalne parkove, parkove prirode, znači Marina se recimo na njih ne može prijaviti, ali ako se naprave kvalitetni projekti i osmisli jedan cijeli koncept razvoja, to sve bi moglo ići na jedan veći kompleksni EU projekt u nekakvoj fazi za 2-3 godine. Na neka rješenja će trebati čekati duže vremena, jer čini se da je sada najveći problem imovinsko-pravne prirode. 22. Zadarsko kazališno ljeto otvoreno je solističkim koncertom Matije Dedića. Ovom prilikom Dedić je Zadranima predstavio svoj Porinom nagrađen album pod nazivom Matija svira Arsena. Riječ je o vrhunskoj interpretaciji legendarnih pjesama njegova oca, najistaknutijeg hrvatskog skladatelja, kantautora, dirigenta, prevoditelja, književnika, ali i slikara, Arsena Dedića, kojem je Matija i posvetio ovaj album. Solističkim koncertom jednog od ponajboljih hrvatskih jazz glazbenika, Matije Dedića, u Muzeju antičkog stakla otvoreno je 22. Zadarsko kazališno ljeto. Zadarska publika uživala je tako u interpretacijama najljepših klasika Arsena Dedića, poput Ni ti ni ja, Tvoje nježne godine, Dida moj. To nije prvi put da sam na raznim manifestacijama u Zadru, ali ovaj poziv je specijalan, otvaranje ljeta. Nikad aktualniji materijal u mom životu, ja sam zbilja ovdje nazočan već skoro 20-ak debelih godina, znaju svi otprilike čime se bavim, šta radim, ali eto, 2 tjedna nakon očeve smrti, to što sam u Lisinskom sebi za dušu u tom trenutku svirao očeve pjesme, moji prijatelji to snimio, koji mogu misliti da će tu doći i do najprodovanijeg albuma godine, velike serije koncerata i ono što najviše raduje, feedback i uspjeh kod publike ovih mojih koncerata je daleko veći nego bilo šta drugo da sam, što sam radio ovih 20-ak godina i eto, Čača nije svjedok svemu tome, ali možda na neki način kako se sve to je odigralo možda i je. Sviram na jednom predivnom mjestu, organizator mi je priuštio ovako lijep klavir što zbilja nažalost tu u lijepoj našoj nije svaki dan. Dakle, sve najljepše i mislim da imam odlične preduvjete priuštiti i zadarskoj publici svoj maksimum, moja svirka i Arsenova glazba. Emotivan koncert na kojem je predstavljen jedan od najemotivnijih hrvatskih albuma pod nazivom Matija svira Arsena privukao je veliki broj Zadrana. Istinski ljubitelji dobre glazbe tako su već prve večeri zadarskog kazališnog ljeta došli na svoje. Ja jednostavno možda ne mogu biti toliko objektivna, tu sam subjektivna jer sam odrasla uz tu glazbu. Naravno da mi je bila onda velika čast upoznati i Arsena i Matiju, tako da sam tu eto, nekako emotivno. Mislim da je izvrstan album, imala sam ga prilike poslušati i mislim da će ova večer biti uistinu jedinstvena jer Matija, osim što izvrsno aranžira, on je izvrstan interpret. Evo nas večeras na otvaranju 22. Zadarskog kazališnog ljeta i na najbolji način je otvoren sa Matijom Dedićem, jednom od meni najdražih umjetnika danas. Tako da mi je jedva čekam da počne. Mislim, stvarno je prekrasna večer i prekrasan je ambijent. I eto, i cijeli festival naravno. Vidjet ćemo se gotovo svaki dan. Program 22. Zadarskog kazališnog ljeta nastavlja se već ovog petka. U Lapidariju Narodnog muzeja moći će se pogledati hit komedija Vlaška posla. Režiju ove predstave potpisuje Filip Povrženić, a priču o ljudskoj pohlepi na kazališne daske interpretirat će
Jadranka Bavčević-Elezović, Ana Grujica i Matea Elezović. Predstava započinje u 21 sat i 30 minuta. Trener Ivica Skelin produžio je ugovor sa košarkaškim klubom Split do 2018. godine. Skelinu će ovo biti druga sezona treniranja u KK Splitu. Žute je vodio prošle sezone, u kojoj je ušao u Ligu za prvaka i splitsku momča doveo na 6. mjesto Lige za prvaka. Dugo godina je Skelin vodio klubove u Belgiji i Nizozemskoj, gdje je ostvarivao vrlo dobre rezultate, a jedno vrijeme je bio i pomoćni trener Jasminu Repeši u reprezentaciji. Poštovani gledatelji, hvala vam na pozornosti, bile su ovo vijesti Mreže TV. Ukoliko ste nešto propustili, potražite na našim web stranicama www.mreza.tv ili nam se obratite putem naše e-mail adrese vijesti.st@mreza.tv. Možete nas pronaći na Facebooku i Twitteru. Ostanite još malo s nama, slijedi i vremenska prognoza.